Yes. Mhm. Jeo me je pisala nešto, neki nazivani, da one... To vidim da nemaš riječi, to dobro ili loše? Možeš, nema problema. Ok, ajde s Bogom. Kad budu ulazili u ljudi da je to što je dobro što presicu odgovorila možda ovdje, znači ono možda Ti ćeš imati 3 sekunde. Da? Imaš 3 sekunde. Imaću, evo tamo za početak. Pa da. Ovo je samo što je pitanje, Možemo početi. Dobro. A ti veliš da te Nemo, evo i Nemec više. Nisam obraćao. Kad sam došao lik na moj kaže, a dobro je se. Ispred 6. Ponovo. Kameru u varu. Vjezni staviti. Ja sam njega. Najpopularniji film na Bliskom istoku, Snjeguljica i Sadam također.
I su oni riječ u grobu, sada. Pa da idemo doma. Kaj je napravno za to? Ovo je gledano. Župrimo dobro i na kontekste, znaš kako je. Ide nam je to mi duše svima. Da, da ćemo hvala. Sve se ti poštete. Ne, ja bih isto sa tija popraviti sve. Možda vrlo za 360. Kaj? Možete modu za 360 zaraditi. Ali što ti to može? U društvu s dupetom moj već primi. Dva objektiva, tako nekačan čovjek. Odmah trajanje. Još nije ni počelo biti. Ali mu se ja kregom na ulicu. Vidu sam, na gled. Jedno predvidio sam ti konfliktnu situaciju. Gledam si što je dalje čini. Nemoj to čistiti sad. Kroz tu pravi, to je filter. Znači, tako što zbalansirali na pravi. Imam tu.
Vidim ti manevar, ovdje ne vidim samo tako. Evo. Zadnji put kad sam te gledao na probi Labučeg jezera, kad si piruetu napravil, znaš koliko je prošlo vremena od onda? Da, bilo je sad. Birajmo birače. Nemaš nekog izabrati. Birajmo birače, a ne izabrati. Kako bi ona reklama otvori za ložitak? Možeš kemati, točno očitno otvoriš i Jeste svima dolazite, imaš? Dobar dan. Stigli smo, jesmo. onda ništa. Onda ništa. Onda ništa. Onda ništa. Što RTL to što oj jebi. Da. Kaj da RTL nije došlo? Vidiš, video je jasno. Da je te mi došao, on bi se ulagao za glavu, joj sad ćeš ti od mene web streaming preuzeti. Objektiv. Da. Vidiš tu stajaš, mnogi misle do ovoga. Stopnicu sa stativom. Ako se uspije stopnice sa stativom, zakle će ga zaposliti. Starak fotografska kleta, stopi se. CD on na zakleru za zaposlenje, na tom snimanju stopio sam se sa stativom. Gravitacija je urla. Ne vi se na nju gravitacija je u... Ti to bilo onaj cliffhanger. The fell and low and now there's the speech guys. Znači gravity is speech. Ja sam se nedavno vozio na biciklu, ja zaboravio šta nam je stavka za počinu. Aj. Kako je ta gravitacija? Evo je to trajno da je barijera, dignuti s lokalnih i jednu večer, znači to je samo ako se digne i večer. Samo centar. Ovo da s lokalna biti ja se pijador, jedan vam ne napusti mi jedan stavio. Sve za majicu naći. Moram reći da se postao ne veće dobro. Ne se mi sluhuje. Dobar dan svima još jednom.
Hvala što ste došli. Pa eto, ovaj povod je na tiskovnoj konferenciji, dakako odluka Ustavnog suda. Raduje me što mogu naglasiti dvije prvo pozitivne stvari, a to su da je konačno utvrđeno da se 10% kod prikupljanja potpisa za izjašnjavanje referenduma, pa tako svakoga, kao i ovoga koji je zastupnik imenom prezimenu, računaju građani, znači u Republici Hrvatskoj, birači u Republici Hrvatskoj, što smo napravili od samog početka, i jednako tako naglašavamo izreću odluke koja govori o tome da se i potpisi sami prikupljaju u Republici Hrvatskoj. Sve dakle suprotno i tvrdnjama i navodima i predsjednika odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, a jednako tako i ministra uprave, gospodina Bauka. Znači, do sada je bila tvrdnja da je potrebno skupiti 450.000. Ono što je pogrešna jednostavna metodologija, a to je da se ovih 10% sada temelji na neažurnom popisu, odnosno neažurnoj evidenciji iz registra birača. Što znači da jednostavno brojka za koju kaže samo Ministarstvo uprave je neispravna. Dakle, evidencija na temelju kojeg se izračunava i broj na kojem se izračunava 10% je nepostojeći broj, to je svi tvrde za njega i svi znaju da njega ovdje nismo tako sada i Ustavni sud zna da je pogrešan. Što znači da na temelju nestvarnog broja imamo izračunom 10%. Jer taj broj ne odgovara stvarnom stanju. Ministarstvo uprave to u samočitovanju i Ustavnom sudu reklo, i do sada smo to mogli vidjeti, a to je način, to je onaj element oko kojega smatramo da je uopće pogrešna postavka u ovom cijelom odlučivanju o našoj referendumskoj inicijativi. Sljedeći član organizacijskog odbora Emil Tonjić. Dobro je svima. Ovako prije svega, znači, drago nam je da je Ustavni sud donio dakle odluku po kojoj 10% je prvo od broja birača u Republici Hrvatskoj, dakle s prebivalištem u Republici Hrvatskoj. Ono što moramo reći, znači, da to postavlja i otvara čitav niz pitanja. Jedan od pitanja je, znači, kako to da prema Državnom zavodu za statistiku mi imamo 3,5 milijuna stanovnika koji žive u Republici Hrvatskoj. Također, prema evidenciji Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje imamo 3,5 milijuna osiguranika punoljetnih. A ministar Bauk tvrdi da imamo 4 milijuna birača u Republici Hrvatskoj. Evo, on tvrdi dakle da postoji 3,76 milijuna punoljetnih osoba koje imaju ispravnu osobnu iskaznicu. Postavlja se pitanje, znači, kako to je moguće da otprilike 260.000 građana ima osobnu iskaznicu s prebivalištem u Republici Hrvatskoj, a faktički ne žive ovdje. Da li te osobe ostvaruju neka prava iz proračuna Republike Hrvatske, a da ne sudjeluju u plaćanju možda poreza, prireza ili nekih drugih davanja, i da li na taj način oštećuju državni proračun. Također, ono što se postavlja pitanje što je sa 240.000 punoljetnih osoba, za koje ministar Bauk tvrdi dakle, da ulaze u evidenciju birača od 4 milijuna, koji nemaju važeću osobnu iskaznicu, oni nemaju važeću osobnu iskaznicu na kojoj piše njihovo prebivalište. Znači, te osobe gdje žive, gdje je njihovo prebivalište. Oni nisu u sustavu evidencije Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Znači, na temelju čega oni ostvaruju svoje zdravstveno osiguranje. Dakle, pitanje je što je sa 240.000 građana za koje se tvrdi da su birači u Republici Hrvatskoj, na temelju kojeg dokumenta oni dokazuju svoje prebivalište. Na temelju čega je ministar Bauk zaključio da oni spadaju u ovu evidenciju od 4 milijuna birača. Dakle, po svim dokumentima koji su dostupni javnosti, mi imamo podatak
dakle, da tih 240.000 građana ne mogu biti birači Republike Hrvatskoj, osim kad je potrebno odrediti 10% potrebnih glasova za raspisivanje referenduma. Evo, to su dakle pitanja na koja smatramo da ministar Bauk i cijela vlada trebaju dati odgovor. Dakle, da se konačno utvrdi točan broj birača u Republici Hrvatskoj, jer evo, mi se nalazimo znači, u kampanji za predsjedničke izbore, a mi još uvijek nemamo podatak o tome koliko birača u Republici Hrvatskoj ima stvarno. Smatramo da su to ozbiljna pitanja na koja ministar Bauk nije dao odgovor kao i ova vlada. Hvala lijepo. Dakle, odluka Ustavnog suda pokazala je da je tvrdnja ministra Bauka o tome da se 10% potpisa koje treba se kupiti za građansku inicijativu računa na temelju broja birača u Hrvatskoj izvan Hrvatske nije vjerodostojno. Pokazala je da ministar Bauk nije znao protumačiti Ustav, on je tražio i od ove inicijative koji ima biti od drugih inicijativa da za raspisivanje referenduma donesu svaki puta najmanje 450.000 potpisa. Mi smatramo da je njegova nevjerodostojnost i nestručnost dovoljan razlog za traženje njegovu ostavku ili smjenu, kako god u vladi smatraju da je potrebno. Druga faza ove sada situacije je da se utvrdi broj birača, točan broj birača i da se onda iz njega isključuje na 10%. Mi smatramo da imamo jako veliku obavezu prema svim onima koji su volontirali, prema tisućama ljudi koji su volontirali za promjenu izbornog sustava, odnosno da ponude ovaj referendum. Smatramo da imamo veliku obavezu prema 380.000 ljudi koji su dali svoj potpis za promjenu izbornog sustava i nastavit ćemo postavljati isto pitanje, a to je što je sa pola milijuna birača, kako nam je jučer ministar Bauk vjerojatno čuo da se održavaju sjednica Ustavnog suda, protumačio da doista tih pola milijuna na neki način nisu birači u Republici Hrvatskoj. To bi bilo kao da u Italiji imate 6 milijuna birača ili u Poljskoj 4 milijuna birača za koje nema objašnjenja zašto su se nalaze u registru, odnosno kako se došlo od toga da su oni doista birači u određenim zemljama. Hvala. Imali pitanje možda? Ja bih pitala gospođu Markić, ja sam željela Petar s Hrvatske televizije, s obzirom da zapravo niste uspjeli prema državi, prema tumačenju ministarstva i Ustavnog suda, referenduma neće biti, smatrate li to porazom? Mi smatramo da nismo očekivali da ćemo političku situaciju u Hrvatskoj i način odabira i selekcije ljudi mijenjati ako birači na referendumu o promjeni izbornog sustava odluče da treba mijenjati izborni sustav. Ono što se dogodilo da mi sada mijenjamo političku situaciju u Hrvatskoj. A to je da je zahvaljujući ovoj inicijativi smo pokazali da u Hrvatskoj ne znamo točno broj birača samo pred jednog predsjedničkog izbora. Prema tome, da, mi se nadamo da ćemo referendum, da će biti raspisan, ali istovremeno smo zadovoljni jer mislimo da smo otvorili ne samo probleme vezane za izborni inženjering u Hrvatskoj, za postojeći izborni zakon, već smo sada pokazali kakve mi probleme imamo, ne samo u smislu inženjeringa, korištenja zakona, već kakve mi probleme imamo vezano za broj birača u Republici Hrvatskoj. Tako da naš ime je poraz. Još pitanja? Evo, ako nema više pitanja, onda vam zahvaljujem. Hvala.